Idemo se još malo osvrnuti na važnost časopisa Concilium, odnosno na njegov povijesni nastanak. Zanimljivo je zapravo da danas kad vi izdajete prvi put Concilium na hrvatskom, i s obzirom da su autori Conciliuma kao što su Kings, Hillebeck i ostali, da su zapravo to sve autori koje je Josef Ratzinger dok je bio na čelu Kongregacije za nauk vjere, da je uglavnom da su ti autori koji su imali problema u svom nauku. Kako ta okolnost zapravo može danas utjecati na čitateljstvo časopisa Concilium, odnosno na njegov prijem? Pa gledajte, u svakom slučaju oni jesu imali problema. Mislim da je King imao najviše problema od svih njih. Da, sa Shepardom. U svakom slučaju, ako imate takav časopis koji je uvijek bio pod upitnikom, onda je slađe i za čitat. Tako da, s te strane. Međutim, moramo reći da se uredništvo Conciliuma promijenilo. Dakle, u samom uredništvu Conciliuma više ne sjedi od onih koji jesu živi Johann Baptist Metz, ne sjedi Hans King. Jer časopis Concilium je kroz ovih 45 godina evoluirao i promijenio uredništvo i tako dalje. Na primjer, sad je njemu uredništvo u Indiji i sad je njegov, čak rekao bi, glavni naglasak, budući da to je simptomatično što mu je uredništvo u Indiji, imate jako veliki broj tekstova iz trećega svijeta. Da, i baš taj, recimo, međureligijski, međukulturalni dijalog je izuzetno izražen. Na primjer, vi u svakom broju, sad je jedan od glavnih suradnika Conciliuma, iako nije u samom uredničkom vijeću, veliki latinoamerički teolog oslobođenja Jon Sobrino. U znanstvenom vijeću je Jürgen Moltmann, recimo, u znanstvenom vijeću je Leonardo Boff, isto latinoamerički teolog oslobođenja. Tako da su se tu... smo mi neke stvari objavili. Tako je, da. Boff, to je zanimljivo isto da je, recimo, teologija oslobođenja, što se tiče količine knjiga koja je objavljena, imala jako veliki, jako dobru recepciju u Hrvatskoj. Čak ovo što smo malo prije razgovarali van etera je zanimljivo da, ne znam, krajem 80-ih, ovo što ste vi profesore govorili, dakle da ste morali postupno unositi, recimo, i kontrinske ideje i suvremene teološke ideje. Odjednom vi imate u 80-im godinama kada Kongregacija za nauk vjere izlazi sa uputama o nekim spornim pitanjima teologije oslobođenja, kršćanska sadašnjost izlazi sa Gustavo Gutierrezom sa knjigom Teologije oslobođenja, koja je, tako reći, Biblija teologije oslobođenja. A i sa Boffom smo isto. A i sa Boffom. Da, gledajte, pa to je baš značenje kršćanske sadašnjosti, jer ona je doista u nas bila uvijek progresivna teološka izdavačka kuća. I zato smo mi trpjeli prije dosta kritika od nekih biskupa, pa reću otvoreno od nadbiskupa Franića, koji nam je vrlo ogorčavao život, pa još nekih drugih biskupa. Ali smo mi ipak znali što činimo i što radimo. Bili smo svjesni da ne rušimo vjeru, nego da vjeru gradimo, da nastojimo misao drugog Vatikanskog koncila autentično tumačiti našem narodu. I tu smo bili koji puta vrlo čvrsti na svome putu u našem izdavalaštvu u kršćanskoj sadašnjosti. Glede, kad ste već spomenuli sada te knjige, recimo povijest Isusova od Skillebecksa. No, meni je, ja sam i pročitao, ne od Skillebecksa, meni je ta knjiga interesantnija nego li knjiga pape Ratzingera, Benedikta XVI. O Isusu Kristu. Ne. Jer vam otvara neke vidike, stvarno je knjiga koja je suvremena i prikazuje Isusa u njegovoj širini, svim dimenzijama. Dočim je ova papina knjiga dosta hermetična, zatvorena unutar svoje kršćanske katoličke pobožnosti. Dakle, je Ratzinger u toj knjizi posegnuo za nekim
naprednim, čak egzegetskim pogledima na Isusa, ali još uvijek ostao unutar svoga tipično konzervativnog prikazivanja teološkog dijela nauka, lika Isusa Krista. Zanimljivo je još ovo što smo prije razgovarali o tome da stariji svećenici znaju naravno puno više o Raneru i Moltmannu i tako dalje, ali isto tako zaboravio sam primijetiti da su stariji svećenici, to je zanimljivo i to treba vidjeti koliko je tu uloga katoličkih izdavača, kršćanskih općenito u formaciji. Da, pazite, stariji su svećenici mogli čitati i njemački. Ali oni su recimo, to primjećujem kod koncilijuma kad se javljaju, i pretplatnici i tako dalje. Puno više kritika dobivamo i općenito, recimo kad se objavi knjiga poput Hansa Künga, na primjer, od mladih teologa, nego što je to od starih. Znači, od starih koji su za vrijeme komunističke vladavine do 90. bili formirani, a formirala ih je kršćanska sadašnjost. Sad je meni zanimljivo zbog čega, mislim, imam dijelom odgovor, dijelom mogu pretpostaviti zbog čega. Naravno, sad je ponuda puno šira. Vi tu sad imate Glas Koncila i Verbum i tako dalje. Sad je pitanje kako te izdavačke kuće formiraju mlade ljude. Kakva vjera se time, kako teološko mišljenje se time prenosi. I tu je dosta zanimljivo. Kažem, zadnjih 20 godina, znači ovi koji su odgojeni zadnjih 20 godina, naravno uvijek ima iznimaka, ali ako se gleda u globalu, puno je zatvoreniji mentalitet vjerski nego što je to bio prije. I to je zanimljivo. Ja vidim i svog možda kod mlađih. Tu ne bih mogao dati jedan sud, sasvim odlučan sud. Svako činjenica je da je naša publika sad otvorenija nego što bila prije 40 godina. To je svako sigurno. Jer ja se sjećam kad sam ja bio prije 40 godina napisao knjigu Isusovo uskrsnuće. Pa to je bila očajna navala protiv mene. Danas napisati jednu takvu knjigu kao što je Isusovo uskrsnuće, uostalom drugo izdanje, više uopće nije izazvalo nikakav napad ili tako. Jer su i stariji teolozi koji su, znate, prije bili kao budni čuvari, pod navodnicima, vjere. Oni su umrli. A oni su često prije, dok su bili živi, aktivno pisali pisma, tužili nas u Rim i tako. A kad nas tuže u Rim drugčije tu tužbu gleda nego li stvari su stvarne. On sebi odmah napravi neki od toga bau, samo zato jer je netko knjigu prijavio. I knjiga tom pojedincu nije prihvatljiva. Jer Rim odmah drugčije to prosuđuje, nego li kad za to ne zna ili kad možda dobije sasvim neutralnu jednu informaciju ili obavijest. Tako da nama su u prošlosti stvarno smetali neki pojedinci koji su se tu postavljali kao neki čuvari vjere. A u biti nisu bili čuvari vjere u pravom smislu riječi, nego neke vjere koju su oni osobno sebi formirali i unutar nje živjeli. To je bila vrlo konzervativna slika Boga, vrlo konzervativna slika Krista, Bogorodice i tako dalje. I ako ste tu nekom knjigom, nekim člankom njima narušili tu njegovu osobnu idilu teološku, odmah je bio bum. Sad mene zanima da li je to danas situacija da više nema čuvara vjere, da je to liberalnije, ili više nema knjiga takvih koji izazivaju takve reakcije. Možda jedno i drugo. Čuvara vjere zasigurno ima. Da. Mi u katoličkoj crkvi imamo načela i znamo svoj kredo i teologiju, katoličku teologiju, pa tome mi u kršćanskoj sadašnjosti sigurno nećemo objaviti neku knjigu koja bi rušila i jedan element naše katoličke vjere. Nijedan element. Ali netko može, koji je sam stvorio neku svoju osobnu vjeru, pomisliti da smo drugačiji prema njemu.
Možda upravo prodaje vaše knjige pomaže to da su, kad su čuvari vjere stroži, da je slađe čitati zabranjeno voće. Jel? Pa dobro, ne bi baš išao toliko daleko, jer mi ne radimo knjige, recimo što je zanimljivo, što nekoliko puta sam čuo da imamo epitet nekakvog kontroverznog izdavača. Pa ja kažem, čekajte, objavili smo Delubaka, Karla Ranera, sad će nam izaći knjiga teologična. Mi objavili. Mislim, šta je tu kontroverzno? Hans King. Ali mi... Pa u Hans Kinga smo mi objavili također. Je, u onoj teoloških meditacija, da. Ali gledajte u čemu... Pazite, ali ti se autori ne predaju na fakultetima. Da. Oni su na fakultetima zabranjeni. Pa nisu zabranjeni, ne bih rekao. Jedva da se nešto predaje. Kako je bilo vaše iskustvo na teološkom studiju? Pa ne, mi imamo to visi od pojedinca do pojedinca. Tako da tu imate pojedinaca koji će davati recimo za obaveznu literaturu tu i tu knjigu. Ima onih koji to neće. Tako da tu u globalu se ne može ništa reći. I ima profesora koji vam navedu u svom popisu literature vrlo suvremene teološke autore. A ima oni koji ne mijenjaju 10 godina, 15 popis literature. Ali koji se boje ovih sure ili ih niti ne poznaju. Ali recimo ono što se želi recimo u Ex Libris sa tom edicijom Ekumenika pa i sa Koncilijumom, na primjer, je to da mi namjerno idemo objavljivati Hansa Kinga i Jozefa Ratzingera. Mi namjerno idemo objavljivati disparatne autore kao što su recimo Karl Barth i Rudolf Bultmann. Zato što hoćemo pokazati da to kršćanstvo je dijalog između različitih paradigmi, različitih stajališta i tako dalje i da tu nije ništa sporno. Ja razumijem recimo situaciju kršćanske sadašnjosti zato što ipak pretpostavljam da iznad kršćanske sadašnjosti netko jest i da nemate potpunu slobodu izdavanja. Ja to ne znam. Nego da ako objavite nešto što je kontroverzno, može vam se reći. Ovak, gledaj, opet ću reći, imali smo neku ustanovitu autocenzuru. Jer, evo, mi smo Christsein Hans Kinga imali u svojoj kući. Mi smo čak platili prijevod. Ali kad je trebalo sad Hans Kinga objaviti, naprosto smo se sami pobojali tog potvata. A zbog čega? Zbog Franića. Pa šta bi vam se desilo? Ako nam zabrani knjigu, onda znate šta se desi. Pa bolje se prodaje. A ne. Ako vam zabrani knjigu, mi je ne smijemo prodavati. Mi smo jednu knjigu izdali. Sasvim jednu nevinu knjigu. Posve katoličku knjigu. Središnje teme Novoga Zavjeta. Ja sam je preveo. Samo zato što je u toj knjizi unutra bilo navedeno nekoliko teza o očinstvu Josipovu u odnosu na Isusa, je knjigu nama pokojni Franjo Kuharić zabranio. I rekao je, možete ju samo privatno nekim studentima teologije prodavati, ali nikako javno ne smijete tu knjigu prodavati. Ako vama crkveni autoritet kaže, ovu knjigu ne smijete javno prodavati, onda je ne smijemo prodavati. Na tome mi moramo prije nego knjigu stavimo u tisak i na tržište dobro razmisliti hoće li ta knjiga proći ili neće. I to je ta autocenzura. Dakle, da znamo odmjeriti, pa smo znali odmjeriti Gutierreza, Boffa i druge autore, Hans Kinga, i napravili smo koji puta vrlo odvažan korak i s tim knjigama išli na tržište, jer smo bili sigurni da te knjige ne mogu nikome štetiti i da se neće nitko od biskupa otvoreno suprotstaviti. Evo, to možete naslutiti. A ti je to koncilski duh onda? To me zanima. Gdje je to onda koncilski duh? Pa to je koncilski duh, to jest koncilski duh, znate da ste sentire cum ecclesia. To spada u koncilski duh. Sentire cum ecclesia. Osjećati s crkvom. Dakle, ne ići glavom kroz zid. Evo, to je sentire cum ecclesia. Kršćanska sadašnjost je znala to, osjećati s crkvom i znala biti napredna izdavačka kuća, ali ne takva da bi samo sebi štetila. Pogotovo u ona vremena kad je